you wanna have a Velika karijera i moćan glas bili su jamstvo izvrsnom blagdanskom koncertu koji su jadranski luksuzni hoteli poklonili Dubrovčanima. Legendarna umjetnica 6 je desetljeća na sceni, a nakon energičnog nastupa u publici samo riječi hvale. Teško je to reći. Ja sam jedno vrijeme posvetila se samo džezu. U džezu nema puno publike, ali da me publika ne podržava, ja onda ne bi više pjevala. Meni je publika... Ona koja mi daje stimulans, koja me upravo drži na životu, što bi rekli. A sad u zadnje vrijeme sam dobila mladu publiku. E, to je meni nevjerojatno. O njenom glasu, interpretaciji, nastupu i nevjerojatnim uspjesima već je napisano sve, pa je očito da joj je glazba život. Bez obzira je li riječ o džezu, bluzu, pop i rock žanru, jer važno je samo da je glazba dobra. Glazba je kod mene... Pobuđuje neko stanje koji puta, dobro, ne uvijek ovisi o situaciji. Kad se ja osjećam, kad me prolaze trnci, kad ja doživljavam neku ekstazu, kad čujem neke harmonije ili neke pjesme, to je doslovno tako. Da li to neko drugi doživljava, ne znam, ali ja to doživljavam tako. I onda mogu sanjariti, mogu živjeti u nekim iluzijama. A vjerojatno ja i cijeli život tako živim u tim iluzijama. Slušajući glazbu. Iza nje su brojne nagrade, pjesme i albumi koji su uvijek bili ispred vremena u kojem su se stvarali, a recept za energiju koju posjeduje krije se i u čestitki koju je uputila gledateljima Dubrovačke televizije. Evo, ja pozdravljam gledatelje Dubrovačke televizije, čestitam Božić, neka ga proslave u krugu obitelji svojih najdražih, neka bude nježan i smiren. A doček nove godine... To treba dočekati pozitivno, sa puno pozitive, sa najboljim prijateljima. I još jedan savjet što sam ja napravila. Očistite svoj život od nepotrebnih ljudi.